U prvoj hrvatskoj ženskoj nogometnoj ligi odigrane su utakmice drugog kola. Pregrada je uvjerljivo svladala nove prvoligašice iz Lepoglave. Split je također bio uvjerljiv u svojoj pobjedi protiv Viktorije. Neretva je u napetom dvoboju bila bolja od Marjana s 3-2. Agram je bio siguran u gostima kod Katarine Zrinski, a Osijek je bez većih problema svladao Trnavu. Agram, Osijek i Split jedine su ekipe sa 100%-nim učinkom nakon dva kola i zauzimaju vodeće tri pozicije na ljestvici. Odigrane su utakmice petog kola u trećoj ligi. Na zapadu Krk je zadržao vodeću poziciju nakon ostvarene minimalne pobjede u Dugom Selu. Dubrava je neodlučenim ishodom u Sisku pala na četvrto mjesto u prvenstvu. To je iskoristio Vinogradar koji je uvjerljivo slavio protiv Opatije i skočio na drugu poziciju, dok je na trećem mjestu Maksimir. Na jugu vodeći Neretvanac je u Opuzenu minimalno s 1-0 sladao Junak. Hrvatske su izvukle bod na domaćem terenu protiv favoriziranog Hajduka, dok je najuvjerljiviju pobjedu kola upisao Zadar slavljen protiv Orkana 6-0. Neretvanac je ovom pobjedom pobjegao Hajduku na 3 boda prednosti. Treće mjesto čvrsto drži Neretva. U sklopu treće hrvatske nogometne lige Istok derbi su odigrale vodeće momčadi prvenstva Međimurje i Varaždin. U Čakovcu nije bilo golova, ali to najbliži konkurenti nisu uspjeli iskoristiti, pa su tako ova dva kluba zadržala svoje pozicije na vrhu ljestvice. Na treće mjesto popela se Slavonija nakon uvjerljive pobjede protiv Višnjevca. Izdvojit ćemo još i pobjedu Marsonije protiv uvijek neugodnih gostiju iz Bijelog brda. U juniorskoj konkurenciji odigrane su utakmice trećeg kola prve hrvatske nogometne lige. Dinamo i Slaven Belupo su nakon dvije pobjede u prva dva kola podijelili bodove. To nisu uspjeli iskoristiti Rijeka koja je remizirala protiv Lokomotive i Istra koja je iznenađujuće izgubila u Puli od Intera. Nakon tri kola na vodeće tri pozicije s po 7 bodova nalaze se Rijeka, Dinamo i Slaven Belupo. Kod kadeta je odigrano šesto prvenstveno kolo. Dinamo je nastavio s pobjedama, a u ovom kolu Modri su bili bolji od Haška. Rijeka i Hajduk bili su uvjerljivi protiv Zadra, odnosno Intera, te su tako ostali na 3 boda za ostatka za vodećim Dinamom. U konkurenciji pionira Dinamo je u derbiju neporaženih momčadi slavio 1-0 protiv Splita. Hajduk je uvjerljivo s 5 golova na gostovanju kod Haška također upisao svoju šestu prvenstvenu pobjedu. Treba još izdvojiti i gostujuću pobjedu Istre u Vinkovcima koja se bodovno izjednačila s treće plasiranim Splitom. Kako je bilo na derbiju pionira između Dinama i Splita, kao i na utakmici između Međimurja i Varaždina u sklopu treće hrvatske nogometne lige Istok, pogledajte u sljedećim prilozima.